koji su imali su karticu, koji su vidjeli njegove primanje, njegova supruga prijavljena na minimalac. Što vam to govori? Je li to prijavljena minimalac kako bi se plaćalo manje poreza? Pa ja ne znam koji posao, moram reći, niti sam niti upoznat što konkretno radi gospođa supruga od ministra Ivana Paladina. Ne znam koji posao obavlja u njegovoj tvrtci, pa onda ne mogu ni utvrditi da li je ta plaća primjerena njenom angažmanu. Ako vi to imate, onda vi možda o tome možete donijeti bolji sud. Ja inače mislim da je potrebno, a u tom smislu smo od prvog dana povećavali minimalne plaće u Republici Hrvatskoj kako bi se jasno omogućilo da plaće u Hrvatskoj budu veće. Je li to primjerena nagrada gospođi Paladina, ja vam to ne znam. U svakom slučaju ne ulazim u ono što je imovinu i sve što je prijavio Povjerenstvo za odlučivanje o sukobu interesa gospodin Paladina. Kako i na koji način, on će to sigurno bolje od mene obrazložiti. Općenito, je li moralno to kada vlasnici, tvrtki, direktori prijavljaju sebe i svoje članove obitelji na minimalnu plaću samo kako bi platili manje poreze? Nemoralno je da direktori poduzeća svoje plaće, a toga smo bili svjedoci i kod drugih dužnosnika u Hrvatskoj, visoko pozicionirani, da su isplaćivali minimalne plaće, a onda tu razliku isplaćivali kroz dobit. Tu razliku, kako bi mogli jasno, ta sredstva koja su zaradili, koja su im predstavljali profit, sebi isplaćivati. Dakle, to je nemoralno, a što se tiče njihovih zaposlenika, mislim da je dobro da se isplaćuju što veće plaće. Što konkretno gospođa radi, ja ne znam. Da li je to što ona prima primjerena plaća za...